Ovdje sa keynote predavanjem o digitalnoj privatnosti hrvatskoj startup sceni. Molim vas jedan veliki aplauz za Alana Đurića. Poštovanje, hvala. The stage is yours. Dobar dan. Moje ime je Alan Đurić. Ja sam tehnički direktor CTO Wire-a i suosnivač Wire-a. Osim toga također sam i otac jedne curice, tinejdžerice, jako dobrog djeteta, jako dobre učenice. I prije par godina sam primijetio da svaki dan na putu od kuće do škole je praćena. Dalje sam gledao, primijetio nije samo do škole, nego i od škole do kuće. I također sam primijetio da je praćena kad posjećuje svoje najbolje prijateljice. I nakon toga, vrag ne da mira, dalje kopaš, vidiš da njena komunikacija s najboljim prijateljicama je također praćena i presetena. I u momentu kad poludiš, jel ideš na policiju, ne ideš. Zato jer ovo sve se događa u digitalnoj domeni. I onda se pitaš, čemu ta razlika? Zašto privatnost u digitalnoj domeni, u dnevnom životu ili nedigitalnoj domeni se ne tretira isto? Jer u dnevnom životu, ukoliko nas neko prati, ukoliko neko ulazi u naš životni prostor, prebire po našim stvarima, i ćemo ga dobro mlatnu ili ćemo naći već načina kako legalno to riješiti. Dok u digitalnoj domeni, nažalost, to nije slučaj. A zašto nije slučaj? Zato jer nas pokušavaju naučiti da se neke stvari mijenjaju u digitalnom životu. Bivši generalni direktor Googlea govori, ako radite nešto što drugi ne bi smjeli znati, onda je bolje da to ne radite. Ozbiljno? Sigurno. Ukoliko se ne otkrije da imate hrpu ljubavnica koje dovodite u stan koji je zato posebno namijenjen, i kad zabranite vašim zaposlenicima da govore s novinarima Sineta zato jer je Sinet to objavio. Dakle, vidimo očite primjere dvostrukih normi. Idemo dalje. Zuckerberg. Privatnost više nije norma ili nije norma digitalnog života ili našega života u digitalnoj domeni, da. Ali kad se oproštenje radi o našoj guzi, onda kupimo veliki plot zemlje oko naše kuće da se zaštitimo. Zbog čega? Zbog privatnosti. I također ne to da radimo samo u Silicijskoj dolini, nego isto radimo i na Havajima. Dakle, očiti primjeri dvostrukih normi. I sad, kad gledamo kako se to na nas same odražava, možemo vidjeti par očitih primjera gdje su Facebook i Google tuženi zbog čitanja privatnih e-maila, gdje idu toliko daleko da mogu manipulirati našim osjećajima. I to manipuliraju na taj način da se objavljuju samo dobre vijesti ili loše vijesti. I onda u momentu
kad smo možda ranjivi ili u momentu kad su naši osjećaji takvi da smo možda podobni kupovati bilo kakve produkte farmacije. Svašta se može čovjeku na taj način servirati i podvaliti. I kad razmišljamo dokle to ide, gdje su granice, gdje to staje, tad dolazimo isto i do pitanja koje nas prati već tisućama godina, a to je pitanje tko nadgleda onoga ko vas nadgleda i kome taj podliježe račune. U ovom momentu, u digitalnoj domeni, nažalost nikome. I što možemo napraviti? Što nam vrijedi činiti da bi zaustavili taj tijek i da ne moramo na nama iskusiti sve stvari koje se mogu dogoditi u budućnosti, a koje su neizbježne ukoliko se ništa ne napravi? Dakle, zakoni trebaju jako puno vremena i znamo da nisu uvijek djelotvorni. Druga stvar, kad gledamo poslovne modele tvrtki čije produkte koristimo, ukoliko je nešto besplatno, promislite dva put. There is nothing like a free lunch. Ništa nije besplatno. I u tom slučaju uslugu plaćamo sa privatnošću, sa našom privatnošću. I naša privatnost u ovom momentu za Facebook vrijedi $5 po kvartalu, a Facebook je tvrtka od koje se očekuje još jako veliki rast, a glavnina prihoda dolazi od oglašavanja. Facebook ima preko milijardu korisnika, skoro milijardu i pol. Dakle, za dobiti još veći broj korisnika, pogotovo onih koji su u stanju plaćati ili koji mogu kupovati to što im se nudi, taj prostor je jako limitiran. Dakle, način na koji Facebook može rasti je taj da mi više nismo Facebooku vrijedni $5 po kvartalu, nego 10, i 15, i 20, 100, i tko zna gdje je granica. A to sve plaćamo s našom privatnošću. I sad, da bi bili Facebooku vrijedni tolike novce, ko je sprema najviše platiti? Osiguravateljske kuće, farma, svi oni koji imaju jako velike marže. I tu je pitanje da li želimo to sve konzumirati i kako želimo konzumirati, a pogotovo ukoliko se pitamo sve naše informacije koje imaju Facebook, Google i ini, mogu sa trenutnim user terms koje smo prihvatili dalje prodavati na način na koji žele i kako žele. Našem budućem poslodavcu slike pjančevanja s Facebooka ili s nečega što može biti je potpuno benigno, može se izgubiti posao. Primjera je jako puno. Jedna stvar koju možete sami prvo pogledati je da komunikacijski alati koji koristite, da li koriste end-to-end enkripciju, enkripciju podataka, cjelovitu enkripciju podataka. Na taj način, ukoliko alat koji koristite, koristi tu enkripciju, će vas zaštititi od pregledavanja vaših poruka. Sljedeća stvar koju trebate gledati je takozvani metapodaci, dakle podaci naše komunikacije, s kime komuniciramo, kad komuniciramo, na koji način komuniciramo, što kupujemo, od koga kupujemo i kako. Ti svi podaci su negdje pohranjeni, a način na koji se pohranjuje i gospodari njima je uvjetovan privacy ugovorima ili ugovorima o privatnosti ili privacy policyima. Pročitajte te ugovore za stvari koje koristite, pogotovo za one koje su besplatne. I zahtijevajte od tih tvrtki da vam daju ugovore pisane na način
na koji možete razumjeti. Ne 25 stranica sitno pisanog teksta koji čak ni advokati ne mogu razumjeti. I vidimo da se tu stvari mijenjaju, ali je jako bitno da krajnji korisnici su svjesni toga i da jednostavno zahtijevaju od tvrtki čije usluge koriste i alate koriste veću transparentnost. I tu također za firme i startupe koji rade u tom polju bi preporučio da što više koriste open source i da svoj kompletan kod stave na uvid kao open source. Jer tad je ta transparentnost potpuna. I u tom momentu možete znati da tvrtka kao što je Wire ili druga neće koristiti vaše privatne podatke, ne zato jer smo mi dobri ljudi ili imamo moto koji je takav, nego jednostavno zato jer ne možemo. Tehnologija je takva da to neće dopustiti. Situacija postaje još ozbiljnija, jer osim naših privatnih komunikacija, također je rizik nad kompletnom vertikalom Internet of Things, automobilskom industrijom i digitalnim zdravstvom. Nije samo stvar privatnosti, nego se također radi o sigurnosti, jer vidimo primjere danas gdje se ljudima zaključa računalo i traži se od njih da plate određeni iznos novca da bi se to računalo otključalo. Zamislite, ukoliko vozite auto i u momentu vam se može povećati ubrzanje, udvostručiti ili utrostručiti, ukoliko ne ispraznite vaš račun i na isti način kao što se sad ljudi ucijene na taj način vozači. Tu dodirujemo jedno drugo fundamentalno pitanje, a to je pitanje sigurnosti clouda i cloud komunikacija kakve jesu danas. I tu vjerujem da ćete vidjeti u sljedećih par godina da ova end-to-end enkripcija je tehnologija koja će oblikovati cloud komunikacije i napraviti cloud sigurnim. Ali tada dolazi također i do značajnih promjena na način na koji cloud funkcionira. Dakle, što se može napraviti? Vodite više obzira o informacijama koje davate, koje prosljeđujete, koje neko uzima od vas. Pogledajte ugovore na koje pristajete sa klikom miša ili pritiskom palca ili prsta na mobitelu. Pokušajte koristiti što više proizvode ili alate koji koriste end-to-end enkripciju i firme koje su transparentne o načinu na koji koriste. I također, blunt pitch, probajte Wire i recite mi što mislite i kako vam se sviđa. Wire je tvrtka koju je također uz mene nedavno suosnivača Janus Fries koji je osnovao Skype i tvrtka ima jak DNA od ljudi iz Skype-a. Dakle, ljudi koji su promijenili Telekom i naša sljedeća misija je da promijenimo poimanje digitalne privatnosti na internetu u komunikacijama, prvo u privatnim komunikacijama, a nakon toga u poslovnim komunikacijama, u domeni Internet of Thingsa, u domeni automobilske industrije, digitalnog zdravstva i dalje. Molio bih režiju da pusti kratak film o proizvodu koji ćemo najaviti za poslovne komunikacije. Wire is a secure communication tool for teams. It brings the teams together, no matter the distance. Features like group calls, screen sharing, and secure file sharing make collaboration easy. Wire works on phones, tablets, and desktop, and keeps everything in sync across your devices. Best thing? Everything on Wire is end-to-end encrypted. No one can see what you send. Wire. Secure communication for teams.
Dakle, komunikacijski alat za koji nije potrebno koristiti vaš mobilni broj, za koji nije potrebno dati vaš kompletan address book i tako dalje. Više informacija na wire.com. No sad, par stvari koje bi volio također podijeliti o mom viđenju startup scene u Hrvatskoj, stvari koje su dobre. Tu prvenstveno vidim ljude i ponosan sam na naše ljude u svijetu, kao što su dr. Džikić, dr. Soljačić i na more naših programera koji rade jako dobar posao i koji su vrhunski ljudi koji su po svijetu. Osim toga, jako dobra stvar u Hrvatskoj su i prvih par priča koje su na putu da budu svjetski uspjesi, kao Belabit, Rimac, 5 minuta šautem i dosta još drugih koji se mogu navesti. Također, lokacija Zagreb, Dubrovnik, Split su sigurna mjesta, jako dobra mjesta, jako lijepa mjesta, gdje kad dovedem poslovne partnere, čude se da više stvari se ne događa tu i pitaju zašto ljudi idu iz Hrvatske. Ali imamo, nažalost, i dosta stvari koje nisu idealne. Što nije idealno, znamo da u školstvu djeca su već odrasli kad se prvi put susreću sa programiranjem i također broj inženjera svake godine novih koji je raspoložen na tržištu je jako mali s obzirom na potražnju kolika je. Također što nije dobro je dotok kapitala koji bi financirao i kultura financiranja u Hrvatskoj. Kultura rizika kod investicija u startupe još je uvijek, nažalost, u povojima i razvija se. Ali, nažalost, imamo još i puno gorih stvari. Imamo taj veliki državni birokratski aparatus koji uzima gdje god stigne i koji komplicira život poduzetnicima. Hrvatska gospodarska komora, zašto? Potpuno nepotrebno i potpuno neopravdano da startupi plaćaju kune njima. Također, nažalost, i pravni sustav zaostaje, pogotovo u pogledu intelektualnog vlasništva. Imam primjer gdje Tekom mazne kompletan koncept i sad godinama smo na sudu, pokušava se to riješiti i doći do pravde. Takvih primjera ima još dosta. Par osnovnih savjeta za ljude koji su u startup industriji. Prva je ta da uključite se više u open source, to je prozor u svijet i preko toga se jako kvalitetni, jako dobri poslovi dobijaju. Druga stvar, povežimo se više. U svijetu postoje jaki lobby Indijaca kad se dođe u Microsoft ili u Google, Izraelaca, svih nacija, mi smo jako nepovezani. I također za ljude koji startaju firme, dajte udio zaposlenicima, napravite ih i vlasnicima, imat ćete puno bolje zaposlenike i puno bolji ekosustav oko toga. Pa referenci vezano uz moj rad, startupi koje sam doveo do burze ili koji su završili u akvizicijama Googlea, Skypea. I zadnja poruka za danas, vaša privatnost, bila ona digitalna ili nedigitalna, je ista i ne smijemo je kompromirati, ne smijemo je kompromirati pogotovo za djecu i za druge koji dolaze iza nas. Hvala vam. Hvala puno. Ostanite ovdje, ja bih vas zamolio samo čas. Ima neko možda neko pitanje? Jako zanimljivo, jako optimistično predavanje. Hvala vam. Znači oni sve vide i sve čuju. Svi, Google, svi, YouTube, sve zna. Kako, evo, i recimo, oni, ne... i oni i Pornhub, ne samo oni. Dobro, za to mi nije bed.
Moje pitanje, dođite mi dok se ekipa još spremi, ovo mi je jako, jako zanimljivo, čak i South Park ove sezone obradio, što bi se dogodilo da sve poruke dođu na internet, znači propast civilizacije. Recimo, meni je Facebook glavni izbor komunikacije sa mojim followerima i ja moram koristiti Facebook, ja se ne mogu tek tako ono kao loš Facebook, $5 mu vrijedim i što ću sad? Kamo to ide? Odlično pitanje. Ista stvar kao i hvala sa Konzumom. Imamo zdravu hranu i imamo ostalu hranu u Konzumu. Dakle, sa Facebookom postoje stvari za koje je Facebook jako dobar, a postoje stvari za koje nije dobar. I te stvari kad smo svjesni za što je dobar, za promociju i za kontakt sa followerima, sljedbenicima, fantastičan, ali za neke privatne stvari tu razglabati koje vas poslije mogu koštati posla, da vas sljedeće godine bagi ekipa ne unajme zbog određenih, ne znam, sklonosti ili čega, to je već ono... Probali su već. Probali su. Ali ja znam njihove pasvorde, pa smo 1-1. Drugo pitanje, metadata je sad u biti, ono, svi pričamo o metadati i to je jako zanimljivo zato što oni mogu predvidjeti ko će dobiti izbore, ko će što, evo, baš je danas izašao članak, ja mislim, na NY Timesu, da je Trump točno imao svoj tim koji je analizirao metadatu Amerike i svijeta i zato pikao pitanja i što će reći, ono. Kamo, mislim, metadata, ja sam jedan, ali kad on uzme u obzir, recimo, cijela Europa ili Hrvatska, to političari, odnosno Macan i ekipa jako dobro znaju, bok Macane koji si ovdje. Što je s to metadatom, kako se od toga zaštititi? Kako se od metadata zaštititi? Na taj način da komunikacijski alati koji koristite, trebate vidjeti koliko dugo oni tu metadatu zadržavaju, što od te metadate uzimaju. A kako? Kog da ja pitam? Što? Bog? Ugovori koji se koriste i sve više i više komunikacijskih alata koji su raspoloživi, koji tu metadatu koriste na fair način i uglavnom je tako da manje više sve komunikacijske usluge koje koštaju nešto, te ne bi smjele nikakvu metadatu koristiti i ne zloupotrebljavati na nikakav način. Ni upotrebljavati, ni zloupotrebljavati. Super, jako zanimljivo, još ćemo mi na pivu. Molim vas jedan aplauz za gospodina Alana. Hvala. Hvala. Hvala, živi. Ništa.